Debljanje ovisi o različitim faktorima kao što su prehrana, tjelesna aktivnost, stres, genetika i mnogi drugi. Međutim, postoje neka skrivena oboljenja koja mogu utjecati na našu tjelesnu težinu. U nastavku su navedena 10 takvih oboljenja. Ako želite više takvih brzinskih tutoriala ili savjeta, pretplatite se na naš kanal i podržite naš rad. Pa krećemo! Hipotireoza, to je stanje u kojem štitnjača ne proizvodi dovoljno hormona štitnjače, što može usporiti metabolizam i dovesti do nakupljanja masnoće u tijelu. PCOS, policistični jajnici sindrom, je hormonski poremećaj koji može uzrokovati povećanje tjelesne mase, povećanu razinu inzulina i otpornost na inzulin. Pod rednim brojem 3 imamo Cushingov sindrom. To je rijetko stanje koje uzrokuje prekomjerno izlučivanje kortizola u tijelu, što može dovesti do povećanja tjelesne mase i nakupljanja masnoće u trbuhu. Slijedi nam još jedan sindrom, a to je Prader-Willi sindrom. To je genetički poremećaj koji uzrokuje prekomjerni apetit i usporava metabolizam, što može dovesti do pretilosti. Pod rednim brojem 5 imamo hipotalački poremećaj. Hipotalamus je dio mozga koji kontrolira apetit i metabolizam. Bilo kakvi poremećaji u tom području mozga mogu uzrokovati promjene u tjelesnoj težini. Iduće je depresija. Depresija može dovesti do prekomjernog jedenja i manjka tjelesne aktivnosti, što može dovesti do povećanja tjelesne mase. Depresija se obično karakterizira osjećajem tuge, praznine, beznadnosti i gubitka interesa za aktivnosti koje su nekada bile užitne. Usko povezana je anksioznost. Anksioznost može dovesti do prekomjernog jedenja i nakupljanja masnoće u tijelu. Anksioznost s druge strane obično uključuje osjećaj neprestane brige, straha i napetosti. Pod brojem 8 imamo sindrom prekomjerne proizvodnje hormona rasta. To je stanje u kojem tijelo proizvodi previše hormona rasta, što može dovesti do povećanja tjelesne mase i nakupljanja masnoća. Iduće nam je kronična bubrežna bolest. Bubrezi igraju važnu ulogu u regulaciji tjelesne težine. Kronična bubrežna bolest može dovesti do nakupljanja tekućine i povećanja tjelesne mase. I zadnja, ali isto veoma zabrinjavajuća, je noćna apneja. Noćna apneja je poremećaj spavanja koji uzrokuje prekid disanja tijekom noći. To može dovesti do smanjenja razine kisika u tijelu, što može usporiti metabolizam i dovesti do povećanja tjelesne mase. Kako vam se sviđa top 10 skrivenih oboljenja po kojima se možemo debljati? Molimo vas, lajkajte naš video i zapratite naš kanal. Ako imate ideju po čemu bi još prepoznali osjetljivost na debljanje, napišite to u komentarima. Lijep pozdrav od ekipe Najtop 10.